I ove godine Zvornička gradska uprava nastavlja sa uređenjem grada. Na red je došao plato ispred osnovne muzičke škole Vojin Komadina. Radovi se izvode na površini od oko 740 kvadrata, a plato će služiti za odmor i druženje Zvorničana, dok će u jednom dijelu biti bina za izvođenje nastave na otvorenom. Sadržaće i informativni dio sa mapom grada. Svedoci ste da negdje od 2011. do 2012. godine svake godine radimo rekonstrukciju gradskih ulica, rekonstrukciju ulične rasvjete, uradili smo i fontanu u centru grada. Evo i dalje radimo, ovih dana sredili smo, to je skoro negdje parkić, dječji parkić, a evo i sada uređujemo plato ispred muzičke škole. Radovi će negdje trajati do polovine decembra. Promjene u gradu su vidljive, kažu Zvorničani, ali nadležni poručuju da se moraju angažovati i na rješavanju glavnog problema. Ovo je stvarno nemoguće doći sa strane i naći mjesto za parking u Zvorniku. Teško se može naći parking i vrlo se često i plaća i kazne zbog toga što čovjek se parkira na pogrešnom mjestu, a šta će svjesno ide za kratko vrijeme, ali međutim nema tolerancije na strane normalno saobraćajne policije nekoga. Međutim, zgrade se masovno sad više prave bez parking mjesta. U zgradama je treba nešto napraviti ili prezgradom, ali kad se zgrade same na trotoar, onda je normalno da ne možemo očekivati da ima i parking mjesta. U gradskoj upravi uvjeravaju da rade na rješavanju problema parking prostora. U pregovorima smo za dve lokacije, jedna je između bolnice i doma zdravlja, gdje su konstantno velike nam gužve, a druga je ovdje, znači negdje u predjelu gdje je gradska uprava, to će vjerojatno biti Sokolsko igralište, gdje planiramo da u narednom periodu gradimo dvije garaže kako bi koliko toliko regulisali parking prostor u gradu i povećali komociju za parking. Uređenje platoa ispred muzičke škole Vojin Komadina koštaće 150.000 maraka. Ambasada Bugarske u Bosni i Hercegovini finansijski je podržala ovaj projekat te donirala 50.000. Ostatak novca daje grad Zvornik.